Pozdrav svima, ja sam Tomislav Mustač iz Your Healing Pro tima. Sada ću vam govoriti o 5 elemenata intimnosti. 5 elemenata intimnosti su neke od esencijalnih stvari što neke tradicije govore da su lice i naličje svakog ratnika, ratnika koji se rodio s predispozicijom ratnika i ratnika koji se stvara kroz život. 5 elemenata intimnosti su redom: ranjivost, povjerenje, zahvalnost, nagrada i priznanje i dopuštanje. Pa ajmo polako ući u svaki element kako bi vidjeli zašto je to lice i naličje svakog ratnika. Ranjivost je ključ koji stoji iza mnogih problema u životu. Jer svaka misao, emocija i akcija su potpuno u skladu sa određenim obrascem. Obrasci su, dakle, svjesne ili nesvjesne reakcije na svaku situaciju u prostoru u kojem se nađemo. Ranjivost otvara vrata za dušu. Kada osoba progovara iz svoje ranjivosti, ona zapravo otvara svoju dušu. I prilikom otvaranja, kad netko progovori iz te svoje ranjivosti, zapravo progovara iz svoje duše. Davanje moći drugome u ruke je slično ranjivosti, a to se zove povjerenje. Svaka osoba koja dobije povjerenje od bilo koga osjeti tu moć. Davanje povjerenja drugome je davanje energije i osoba koja prima tu energiju zapravo može osjetiti taj osjećaj moći. Odjednom osoba koja je primila energiju i osjetila tu jednu malu moć, može učiniti nešto što prije nije mogla učiniti. I odjednom ima neku mogućnost ili više mogućnosti više nego što je prije toga mogla sama napraviti. Ako želite bolje upoznati bilo koju osobu, vrlo jednostavan način je kako da to učinite. Dajte toj osobi povjerenje. Predajte tu svoju malu moć u tuđe ruke. I pratite kako će ta osoba se ponašati sa vašom ranjivošću. Povjerenje je akcija davanja, a ranjivost je akcija primanja i davanja. Zahvalnost je akcija primanja. Zahvaliti se bilo čemu i bilo kome u prostoru oko vas je otvaranje ulaznih vratiju u vaš energetski sustav. Da možete nešto primiti ili naučiti, morate otvoriti upravo ta ulazna vrata, a to možete učiniti koristeći zahvalnost. U prenošenju znanja bitno je tko daje i tko prima. Ako netko tko daje znanje u prostoru oko sebe pošalje znanje, ali nema nikoga tko prima, tada transmisije znanja nema. Većina nas je odrasla u okolini u kojoj su nas učili da ne primamo znanje, da ne budemo primaoci 24 sata dnevno. Iz prostora oko sebe. Dakle, hoćeš li nešto naučiti, u svakom trenutku ovisi upravo o tebi. Kad govorimo o razmjeni s prostorom oko sebe i svemu i svakome ko se u njemu nalazi, nagrada i priznanje su nadogradnja na davanje i primanje. Nagrada i priznanje su potrebni svakome u našoj okolini, čak i nama. Tako da savjet je da se redovno i sebe i druge nagrađujemo, da si potvrđujemo, da dajemo i da primamo.
Nagrada i priznanje su ključevi koji otvaraju mnoga vrata u drugu realnost. Najveće dopuštanje koje si možemo poduzeti je prihvatiti svoj život kakav on zapravo je. Prihvaćanje života je stalno učenje bez otpora. Prihvatiti život je prihvatiti se za učitelja, odnosno staviti se u poziciju svoje duše koja je odabrala ovo tijelo da nauči odabrane lekcije. Jer to smo već odavno odlučili i krenuli na put. I za kraj, budite intimni sami sa sobom, dopustite si obilje primanja, davanja, zahvalnosti, dopuštanja, ranjivosti. Hvala još jednom što ste gledali ovaj kratki filmić. Vidimo se uskoro. Pretplatite se na moj YouTube kanal, pratite blog, Facebook, pišite, postavljajte pitanja, dođite na Zoom call, veselim se da se upoznamo i rastemo zajedno.